Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekcije iz hrvatskoga jezika. Danas ćemo se u okviru teme Svijet u meni i izvan mene baviti analizom strukturnih obilježja raspravljačkoga teksta. Danas ćete odrediti temu oblik svrhu i namjenu rasprave. Procijeniti informacije i njihov izvor tijekom čitana tekstova te ih primijeniti i samostalno primijeniti pravogovorna pravila hrvatskoga standardnog jezika, uvažavajući verbalne i neverbalne vrednote govorenoga jezika s obzirom na funkcionalni stil teksta. Za praćenje video lekcije pripremite olovku, bilježnicu te računalo, mobitel ili tablet s internetskom vezom. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojemu trenutku. Za početak razmislite i odgovorite. Zapišite asocijacije koje u vama izaziva riječ rasprava. Prisjetite se raspravljačkih tekstnih vrsta. Zaključite koja je svrha raspravljačkog teksta. Obrazložite svoje zaključke. Zaključite na čemu bi trebale počivati objektivne rasprave o nekoj temi. Usporedite sa svojim razmišljanjima i zaključcima. Raspravljačke su tekstne vrste esej, komentar, recenzija, debata, kolumna, kritika i diskusija. Svrha je raspravljačkoga teksta prosuđivanje i vrednovanje onoga o čemu se govori i piše. Vrednovanje i prosuđivanje važni su zbog dokazivanja mišljenja ili potkrepljenja tvrdnje. Objektivne rasprave o nekoj temi trebale bi počivati na argumentima. Na ovome slajdu vidite tekst podizanje čitalačke pismenosti i motivacija za čitanje kod učenika. Zaustavite video zapis, pozorno pročitajte sljedeći tekst i slijedite smjernice. Napišite temu teksta. Uočite kako je oblikovan ovaj tekst, to jest kako su povezane rečenice. Na kraju zaključite koja je svrha ovoga teksta. Nakon čitanja i odgovaranja na smjernice, usporedite sa svojim zaključcima. Tema je teksta razvijanje čitateljske pismenosti kod učenika. Tekst je oblikovan linearno, odnosno neprekinuto, u obliku znanstvenog članka. Svrha je ovoga teksta dokazivanje teze o važnosti čitateljske pismenosti za ukupan razvoj djeteta. Sada zaustavite videozapis i pozorno pročitajte tekst naziva Komentar Dora 2021. čiji će nastup biti top, a čiji flop. Nakon čitanja teksta slijedite smjernice. Napišite temu teksta. Objasnite kako tema ovoga teksta korespondira s njegovom svrhom. Uočite kojim je stilom pisan ovaj tekst. Potom usporedite sa svojim zaključcima. Tema su teksta organizacija, pjesme i očekivanja na natjecanju Dora. Tekst je osmišljen kao komentar natjecanja Dora i zabavnog je sadržaja, te izražava različita mišljenja, a cilj mu je zabaviti čitatelje. Tekst je pisan novinarskim stilom. Zatim opet zaustavite video zapis i pročitajte ulomak romana Nisam ti rekla autorice Rozi Kugli. Potom slijedite smjernice. Uočite kojoj vrsti teksta pripada ulomak Nisam ti rekla i koja se još usmena tekstualna vrsta pojavljuje u njemu. Zaključite što su majka i kći pokušale postići razgovorom, ali nisu uspjele. Zaključite koji funkcionalni stil dominira u tekstu i koja je njegova namjena? Čija je argumentacija u tekstu objektivnija? Usporedite svoja zapažanja. Nisam ti rekla, pripada pripovjednim tekstovima, odnosno romanu, ali u njemu se pojavljuju opisi usmene rasprave. Majka i kći pokušale su pregovarati oko izlazaka, ali razišle su se u argumentima i zaključcima. U tekstu dominira razgovorni funkcionalni stil, što uočavamo u riječima furt, nekaj, obleku, stara. Njihov je cilj poistovjećivanje s pripovjedačkim glasom buntovne tinejdžerice. Majčina je argumentacija objektivnija jer spominje jedan bitan argument – djevojčine ocjene koje su preduvjet izlazaka. Osmislite strukturirani raspravljački tekst sljedeći smjernica izaberite temu prikupite građu i provjerite pouzdanost svojih izvora zatim rasporedite građu izradite nacrt usmenoga govorenja svoga raspravljačkog teksta vježbajte javni nastup održite javni nastup za početak snimajući sami svoj govor a nakon uočavanja mogućih pogrešaka izrecite svoj tekst pred razredom Pročitajte plan strukturiranja učeničkog raspravljačkog teksta. Tema je dosljedna organizacija online nastave. Izvori su anketa provedena među učenicima u razredu, stručni rad stavovi učenika o nastavi na daljinu i novinski članak online nastava, kakva su iskustva iz Splitskih škola. Građa se raspoređuje u uvod u kojemu se izriče teza o važnosti dosljednosti u organizaciji online nastave, središnji dio u kojemu su vlastita iskustva, osvrt na tuđa iskustva i argumenti, te zaključak u kojemu se ističe zaključna misao o početnoj tezi. Nacrt usmenoga izlaganja oblikovanje u natuknice. Na početku su pozdrav, predstavljanje i teza, a slijede vlastita iskustva i razredna anketa te nominski znanstveni članak. Potom argumenti za dosjednost, organizacija, poštivanje dogovora i vremena i smanjivanje stresa. Slijedi vježbanje javnog nastupa, kao što je govor pred ogledalom, vježbe disanja, mimike i geste. Na kraju dolazi izvođenje govora pred razredom. Pročitat ćemo primjer učeničkog raspravljačkog teksta, a zadatak je uočiti njegovu temu, oblik i svrhu. Dobar dan, ja sam Ana, učenica trećega razreda srednje škole. Danas želim govoriti o online nastavi ili još preciznije o njezinoj organizaciji. Smatram da je najvažniji dio online nastave dosljednost u njezinoj provedbi. Pojasniću što time mislim. Jasno je da u vremenu pandemije mi učenici ne možemo utjecati na model nastave. Ako opet prijeđemo na model online školovanja, voljela bi znati da ćemo konačno svi, i učenici i nastavnici, biti dosljedni. Pritom mislim na situacije koje se to Bože same po sebi podrazumijevaju, ali uvjerila sam se da nije tako. Primjerice, mnogi ne održavaju nastavu u realnom vremenu. Zbog toga mnogi od nas gube važnu rutinu, duže ili kraće spavaju, rješavaju zadaće u krivo doba, provode još više vremena na računalu ili mobitelu, što smatram kontraproduktivnim. Osim toga, istraživanje provedeno u srednjoj školi Metković pokazuje da čak 28% učenika dijeli svoj uređaj za praćenje nastave s nekim drugim, što obiteljima s više djece jako otežava organizaciju nastave pogotovo ako se ne držimo rasporeda koji bi postojao u nastavi uživo. Čak 60% učenika moga razreda izjavilo je da smatra da za vrijeme online nastave provodi više vremena učeći. Neki krive preveliku količinu zadanih zadataka, a neki svoju sporost u situacijama kada nam nastavnik ne može pristupiti individualno i objasniti zadatak. Slažem se s učenikom koji u novinskom članku izjavio, osjećam se kao robot. Ako već moramo biti roboti, bilo bi dobro da smo barem usklađeni u načinu rješavanja zadataka i uvjetima rada. Svjesna sam da ne možemo utjecati na zdravstvene i političke preduvjete online nastave, ali mislim da bi kvalitetna organizacija i dosljednost u njezinoj provedbi značili veću kvalitetu. Ako bismo svi održavali online nastavu u realnom vremenu i trudili se održati razinu i opseg gradiva kao i u školi, mislim da bi sve prošlo bezbolno i bez rupa u znanju. Tema je ovoga teksta virtualna nastava. Ona je navedena u samome uvodu. Svrha je teksta ukazivanje na mogućnosti poboljšanja kvalitete izvođena virtualne nastave kako bi ona bila prihvatljivija učenicima tekst je pisan u linearnome, neprekinutome obliku. Kompozicija je trodjelna. Rečenice su smislene i logički proizlaze jedna iz druge. Analizirajte strukturu tekstova popunjavanjem tablice. Nakon čitanja triju tekstova odredit ćete tekstnu vrstu, temu, funkcionalni stil i svrhu. Zatim usporedite svoje zaključke. Tekst Podizanje čitalačke pismenosti i motivacija za čitanje kod učenika pripada tekstnoj vrsti znanstvenoga članka. Njegova je tema važnost čitateljske pismenosti za dječji razvoj. Funkcionalni je stil znanstveni, a svrha je dokazivanje. Tekst Dora 2021. čiji će nastup biti top a čiji flop pripada novinskom članku odnosno komentaru. Tema su organizacija i očekivanja od pjevačkog natjecanja Dora. Funkcionalni je stil publicistički ili novinarski, a svrha je zabavljanje. Tekst Nisam ti rekla, ulomak je romana. Njegova je tema svađa majke i buntovne kćeri oko postavljanja granica. Funkcionalni su stilovi književno-umjetnički i razgovorni, a svrha poučavanje i pregovaranje. Na samome kraju današnje lekcije izaberite jedan od ponuđenih zadataka. Izaberite istu temu i sastavite jedan linearni i jedan nelinearni tekst, primjerice esej i mentalnu mapu. Uočite kako se razlikuju čitanja tih dviju vrsta tekstova. Pronađite dva raspravljačka teksta koja govore o istoj temi, primjerice o klimatskim promjenama, ali različitim funkcionalnim stilovima. Izvori vam mogu biti knjige, članci, predavanja, forumi i blogovi. Usporedite vjerodostojnost izvora. Napišite jedan raspravljački tekst čija je svrha zabavljanje. Pripremite se za usmeno izlaganje pred razredom i zamolite da na izlaznim karticama vrednuju vaše izlaganje povratnim informacijama o uspješnosti teme, strukturiranja i namjene. Dragi učenici, nadam se da vam je današnja lekcija bila zanimljiva i korisna. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav.